Poštovani dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, i ovog puta svima lijepi pozdrav, dobrodošli u naše radijsko zajedništvo. Biće tema, mladi bi rekli, škakljiva. Naime, govorit ću vam kako imati dobar spolni život, kako živjeti predbračnu čistoću, bračnu suzdržanost, kako živjeti svoje mladenaštvo čisto, bez prljavih stvari koje našu dušu teško ranjavaju. Vidimo da živimo u vremenu kada hoće reći sve je dopušteno i sve se može. Probaj, svi to čine, pa to je sad normalno. To su te floskule koje izgovaraju ljudi pod poticajem zla. Vrlo je važan moralni spolni život i prije braka, za mlade i u braku, kako čuvati vjernost, kako čuvati predbračnu čistoću, kako ne pogaziti sakramenat svoga vjenčanja. Govorit ću naravno i o preljubu koji je postao problem mnogih bračnih zajednica, nažalost, ali moramo istaknuti brojne mlade koji žive predbračnu čistoću, suzdržanost i čuvaju se spolnih čina prije ulaska u sakramentalni brak. Evo ovog predavanja koje će vam sigurno biti zanimljivo, vjerujem i korisno, a što je najvažnije, poticajno da živite uzorno svoj život. Pa neka vam je ugodno slušanje. Večeras smo najavili da ću pokušati razmatrati, zajedno s vama govoriti o predbračnim odnosima, predbračnoj čistoći ili spolnosti mladih, ali i drugih, i u drugom dijelu o preljubu ili bračnoj vjernosti ili nevjernosti. Ajmo od abecede. Ajmo naučiti. Iznova spoznati, iznova sebi posvijestiti što je to strast, što je zaljubljenost, a što je ljubav. Kroz jednu prekrasnu sliku o tratinčicama i mladiću to je moguće sebi posvijestiti. Kaže ta zgoda, pred mladićem je bilo široko polje, cijelo je bilo prekriveno prekrasnim cvjetovima, tratinčicama, divota nad divotama. I ulazi mladić u polje tih prekrasnih cvjetova, zaustavi se kod jednoga koji mu je osvojio svu pažnju. Toliko ga je zadivio i opčinio da je u sebi poželio da bude njegova. I on otkine taj cvijet, iščupa iz zemlje tu tratinčicu, stisne je i kaže, bit ćeš samo moja. U tom trenutku svoje nutarnje požude on nije razumio da je zapravo usmrtio tratinčicu. Oduzeo je mogućnost dozrijevanja. Ukrao joj je šansu da se i drugi možda dive njezinoj ljepoti. On je zapravo nju iskorijenio. Usmrtio sve pod mišlju neke svoje čudne ljubavi. Ta situacija se zove strast. To je strast, kad se prepustiš nagonima, kad se prepustiš samo poticajima svoga erosa, tijela i tjelesnosti. Drugi mladić nastavi putovati poljem tratinčica i dođe do jedne prekrasne. Jednostavno se zadubio u nju. Nadvio se nad nju toliko pažljivo
da je nije htio ni rukama taknuti, da je ne bi povrijedio. To je ta. Cijeli život ću provesti s tobom. Pored tebe ću ovdje čučiti, sjediti, ništa mi ne treba, samo ću biti pored tebe. Ti si uistinu najveća sreća koja mi se dogodila. I dok on tako bdije nad tom prekrasnom tratinčicom, opčinjen njezinom ljepotom, savršenošću, izriče tisuće svojih govora kako će biti tu, kako se nikad nikud neće maknuti, kako je sve ona u njegovom životu. Začuje iz daljine miris nekih drugih cvjetova i tratinčica. I opijen tim novim mirisom, on kaže, neka te tu, malo ću ja vidjeti kako je tamo. I on ostavi tu svoju tratinčicu koju je pričao hvalospjeve, izricao romantične romane i uputi se prema tim koje su davale nove ponude, nove mirise. Ostala je ona tratinčica negdje u njegovom srcu, barem u prikrajku, ali ga je omamila neka druga. To vam je bila zaljubljenost. Međutim, treći mladić isto tako hodi poljima tratinčica, sve su prekrasne, sve divne, svaka na svoj način osvaja tvoje srce. Ali on se kraj jedne je zaustavio i rekao, ti si moja, zauvijek ću ostati s tobom, ti si moj svemir. Ja ću braniti da te nitko drugi ne može iščupati. Do posljednjeg dana ću ti biti vjeran. Nosit ću te u svim svojim radostima i mukama. Nikad nećeš prestati biti cvijet, pa i onda kada ti latice otpadnu. I onda kad se savije taj tvoj mali dio tebe, ti ćeš i dalje za mene biti uspravna i najljepša. Ja sam spreman ostati ovdje i biti žrtva i zajedno s tobom uživati. To se zove ljubav. Dragi moji prijatelji, svi ćemo mi na različite načine možda ispričati osjećaje svojih strasti, svoje zaljubljenosti, svojih možda serija, nekakvih zaljubljivanja, izrečenih rečenica, puno toga što je zapravo nama čini se bilo važno, ali ako nismo spremni bili ovo učiniti, i kad otpadnu latice, i kad se savnije, i kada nestane ono blještavilo s početka, a ti ga i dalje vidiš, e to je ljubav. To je ljubav. Ljubav je sve ono što izgleda sjajno zato što mi u drugome to vidimo. I ona vidi duboko i daleko. Ali ne možemo se oteti dojmu da je danas sve manje ovog trećeg načina prave ljubavi. Puno se toga svelo na strast i na zaljubljenost. Koliki su među vama, među nama, među novim naraštajima, mislili kad se zaljube, to je to. Ali to nije bilo to. Jer nismo predali svoj život, nismo svoje srce dali, nego smo i dalje negdje gledali na rezervnu opciju. Ima negdje nešto bolje što me čeka. To je slično ovoj priči kada su se one žene, sjećate se prvog dana kad sam govorio o odnosima muškaraca i žena, kad se pepela, popela, ma šesti, kad došla, kaže, ali ovdje nema muškaraca. Danas se svima nama nameće
jedan tjelesni doživljaj koji ćemo zvati lažno da je to ljubav. Tjelesni susret muškarca i žene nije primarno ljubav. Jer u drugim svjetovima, da ne spominjemo u kojim, isto tako događaju se spolni čini, događa se proces razmnožavanja, ali nema ljubavi, nema veze, nema odgovornosti. I onda vidite da čovjek današnjice želi svesti ono što je zbilja događaj svetosti. Jer ako je Bog na prvim stranicama Biblije rekao mužu i ženi, plodite se, množite se, to znači da je to sveti zadatak. Nije to seks. To je sveti zadatak. Zapravo što? Suradništvo s Bogom u stvaranju svijeta. Stvaranju. Stvaranje se nastavlja dalje. Mi kažemo da je stvaranje bilo toliko 7 dana. Ne. Nakon 7 dana Bog je stavio 3 točke i čovjeku reka, nastavi. Podloži sebi zemlju. To je dar. To što mi danas želimo, svesti tu svetu stvar, na sramotnu stvar, e to je znak da je uistinu ona jabuka još uvijek iz Edenskog vrta izazovnija čovjeku grešnog i preljubničkog naraštaja od ponude koju mu je Bog dao u Edenskom vrtu. Uvijek su se i kroz biblijska vremena vodile muke oko strasti, nagona, požuda, tjelesnosti, želje imati nekog ko ti ne pripada. Sjetimo se one prekrasne i divne žene Joakimove i kćeri Hilkine, Suzane. Ona je zapravo slika današnjega vremena. Ona žena koja čuva čistoću, čestitost i vjernost svome mužu Joakimu. Joakimu. Ni s kim ne želi drugo. Međutim, na vlast dolaze suci, 2 staraca, matori staraca. I zato nemojmo danas dijeliti govor o spolnosti samo na mlađariju i misleći samo je to priča za pubertetlije. Da, u normalnom vremenu. Ali mi smo pobrkali normalne vrednote. Mi smo ušli, što Papa Franjo kaže, u eroziju vrednota. Zato danas ta pošast jednako drma i starcem sa 80 godina i sa mladićem od 15 ili 16 i djevojkom. I ti starci, vidite, u tom vremenu, kad su ugledali kako Suzana hodi jednim vrtom, oni su je poželjeli, seksualno su je poželjeli, spolno su je poželjeli. Požuda očiju je početak realizacije te namjere. Zato vidjet ćete kad čitamo, poslije ću vam pročitati o preljubima, kaže ako pogledaš požudno, već činiš preljub. I onda kada im se ona ne podaje, oni prave ucjene. Izmišljaju da su je vidjeli s nekim drugim. Vidite, oni koji su spremni obeščastiti nekoga, oni su spremni i uništiti tu osobu. Zbog svojih želja, zbog one požude, zbog toga da otkineš tu tratinčicu, ne pitajući se da je s tom činjenicom za nju kraj. Da njezina ljepota će usahnuti. Da vene cvijet. I onda znate taj kako je završilo, kad su oni nju optužili, čak su osudili Suzanu na smrt. Onda je ona zavapila, gospodine moj, ti znaš da sam vjerna, nevina, čista. Gospodine, svoju djevicu pogledaj.
I onda dolazi prorok Daniel, izvode te starce na novo ispitivanje. To je kad se Božja mudrost uključi i isključi naše ljudske mudrovanje. I onda pita jednog starca, gdje ste vidjeli vi Suzanu da je bila s nekim u bludnom činu? I onda rekao, pod nekom trešnjom. A nas samo pita i drugoga, a pod kojim stablom si je ti vidio? On je rekao, pod nekim zelenim grmom. I onda se razotkrila laž. Danas se, dragi moji prijatelji, na području bestidnosti, bluda, čine najveće ucjene. Pogotovo u vremenu kada je uistinu nemoguće više sačuvati privatnost. Vi ste vidjeli da se reklamiraju male kamerice koje nemaju kao vrh moga palca. U prijašnja vremena su se posebne grupe ljudi bavile da ti donesu u kuću neki mikrofončić i snimaju te. Sada, bez imalo velikog truda, svatko ko te želi ucijeniti, može ti donijeti to malo, sićušno i staviti negdje u ćošu tvoje kuće da ti uopće to ne znaš i on 24 sata može gledati što je u tvojoj spavaćoj sobi. Nije to pitanje tehnološkog napretka, nego bludnih i prljavih želja. Kada se uđe u tuđu intimu i bračnu sobu, narušava se sakramenat, jer se netko drugi miješa u stanje koje je sveto. I ja ne znam što će biti, još uvijek se mi možda donekle naš naraštaj iščupa, ali ova naša mladost, ovi naši mladi, što će biti s njima, samo i u Božjim rukama. Zato je važno znati sačuvati zdrav spolni život. Čuvati se od grešnih prigoda. Ne samo iz razloga, ako hoćete, moralnih ili vjersko čudorednih ili mučenja savjesti, nego iz ovih drugih razloga. Jer će sutra te ucijeniti i uništiti i obitelji, brakove, a mnogi su već tako uništeni. Zato je važno da mi govorimo o ovim temama. Ja znam da je nemoguće da vi unutar vaše obitelji, premda bi povremeno trebalo, možete o ovome razgovarati. Zašto? Jer kad se o ovome počne razgovarati, postoje samo dvije razine. Ili će otići to u izrugivanje i smijeh, ili će biti ono sram, pa nećemo o tome. A baš treba o tome. Vidite tamo, prorok Hošeja, kad je opisivao zalutalo svoga naroda koji se počeo moralno i vjerski gubiti, on je rekao, ovaj narod gine, zbog čega znate li? Zbog neznanja. Nije upućen. Ako hoćete, mi kršćani danas smo možda nedovoljno, neću reći nikako ili slabo, nedovoljno smo upućeni u prave činjenice naših života sa svih aspekata. I zato o tome treba govoriti. I meni bi večeras bilo puno lakše govoriti o drugim nekim stvarima. Lakše je zaobići. Lakše je reći, kao što jedan fratar u 8. razredu, kad dođe lekcija spolnosti 6. Božje zapovjedi, on kaže, to ćete vi dogodne s framarijom. A oni svi, pa sada je lekcija, pa sada je, fratre. Jo, vam to neću. Onda on dođe k meni i kaže, ti ćeš njima. Znate, jer mi kad govorimo o ovim stvarima, vas je ovdje različitih ljudi. Vas ima i ranjenih na ovom području, ima zlostavljanih na ovom području, ima izigranih na ovom području, ima nemoćnih na ovom području. Ima oni koji zaziru uopće od spolnih činova. Ima oni koji ne mogu to učiniti. Ima oni koji su frigidni.
I razumije se da u svakom trenutku svaka moja riječ može tebe ili liječiti ili raniti. Ili liječiti ili raniti. Jer svaka jedinka, svaka osoba je za sebe film, priča, knjiga, korica, svijet. Zato je nezgodno pričati o intimi. Jer to je intima. Ali zbog ovih viših razloga mi moramo govoriti o posrnućima, ne zato što ste vi posrnuli, nego da novi naraštaj ne posrću na istim mjestima gdje ste vi pali. Zbog toga i tako to shvatite. Zato je važno da razbijamo stereotipe o tim temama. Vidite, kad govorimo o predbračnim odnosima, danas se to nameće kao neka uobičajena normalna stvar. Ako je to uobičajena normalna stvar, zašto je to uopće tema u medijima? Zašto je to uopće tema ne samo u crkvi? Zašto je to tema u sredstvima društvenog priopćavanja? Zašto je to tema u velikim reality show? Zašto je to tema ako je to sasvim normalno? Zar je potrebno svaki dan pisati kad dođe dan da je dan? Ili kad se snoćalo, o, noć je. E to je normalno. Normalno je da je dan dan, da je noć noć. Dakle, vidite, nisu to teme da mi kažemo pa to je sad normalno, ta je tema pa se, idemo dalje. Ne, ta tema razara ljudske nutrine. Jednako i one koji sebi šapuću da to nije važno, kao i one koji možda govore da je to prevažno. Jer mi ne možemo pobjeći od Božijeg glasa u sebi, to je ta savjest. Savjest postoji. I zato vidite, počme relativizacija i sad će svi reći, danas je normalno da mladi žive u predbračnim odnosima. Ko je to rekao? Mi to samo čujemo, znate, isto kad se pusti, to ti je kao peta kolona, ono kad se pusti glasina u ratu, probijene su crte, ginemo, gotovo je. Na sve bježi i ne pita uopće više je li uopće gotovo. Ali danas se stalno želi našoj mladosti i djevojkama i mladićima reći sasvim je to normalno. To nije normalno. Vidjet ćete zbog čega. Možemo mi nazivati mjesec da je sunce, ali znamo da je sunce, sunce, mjesec, mjesec. Nama se danas u našem vremenu nisu pobrkali jezici kao u starome vremenu biblijskog doba, nakon što su Babilon bilo, pa ne pobrkali im se jezici. Nama se danas pobrkao zdravi rezon. Mi više ne znamo što je dobro, što je zlo, to nam se pobrkalo. Nama više nije bistra slika. To ti je gore nego da se pobrkaju jezici. Pobrkao se zdrav razum. I onda će ovi iznositi načela, kaže, pa važno je da se mi i tjelesno upoznamo. Vidite, svoditi najbitniju stvar ljubavi na tijelo, to je ružno. U najmanju ruku to je ružno, to je porazno. To je vrijeđanje dostojanstva. Onda kažu, pa mnogi kažu da je 10% u braku važna spolnost, seksualnost, ali da tih 10% čini svih onih drugih 90% da budu uspješni. Pa onda moramo mi to probati. Onda drugi kažu, pa nema veze ako je zabranjeno zbog neželjene trudnoće i abortusa. Kaže, abortus se čine i u braku. Dakle, vidite, zlo opravdava. Ili većinom kažu, pa ja sam samo vodio ljubav s onom koju sam volio. I taj jedan mladić kaže, ove godine je to bilo samo 4 puta. 4 puta on volio 4 različite osobe u godinu dana. E to je ona tratinčica koju on otkinuo i baci. Mi danas ulazimo u mentalitet, ono, otvori, ponjuši, probaj, baci. Na to čovjeka svedemo. A danas se izjednačava u vremenima, možda čak još do prije 20 godina. Većinski su muškarci na takav način zloupotrebljavali žene jer su lakše, ne zato što nemaju oni veći karakter, ne, nego što one padnu na priču. Priča,
priča joj priču, ona je gotova. Zato, djevojke, ne ulazite baš u velike priče ako niste s osobom s kojom planirate ići u brak. I onda kasnije, kad te osobe čine te grijehe, odmah teže idu na ispovijed, jer imaju strah. Kad ne idu na ispovijed, već njihova savjest otupljuje. Već preziru i crkvu, što mi oni brane. Pazite, mladi danas misle da je Isus Krist njihov neprijatelj. Ne da Isus seks, jel? Pa ko ti je dao tu mogućnost nego Bog? Bog može jednom riječi te učiniti da si nemoćan, da si impotentan. Šta ćemo onda? Ne brani ti Bog, nego čuvate da onu tratinčicu puno dublje doživiš. To ti isto kad djeca, ono, mama kuha one nešto kući, ne može to durat, vadi, gotovo je. Onda izvadi se napola, ne ti pečeno, nevjereno, pojedu malo, ali nije to to. Ali ne da strpljivost. Ne da strpljivost. Svako malo viri u pekaru. Ma izvadi, dobro je. Ma nema veze, mogu ja i tako. Glad, znaš, kad požuda ja mi. A onda kasnije budeš nezadovoljan. A mama kaže, ma neka strpi se još malo. Strpi se dok bude gotovo, bit će slasnije, bit će finije, strp se. I onda krasnije uživamo u tom jelu. Vidite, kad govorimo o ljubavi, četiri su osnovne dimenzije te recimo tako, izričaja ljubavi. Jedna je samo ljubav. Ljubav je samo jedna. Ali četiri su izričaja. Mi to zovemo seksus, eros, filija i ona savršena agape. Seksus je tijelo, i to površno tijelo. Eros je, ideš dublje u svijet tijela i spolnosti. Filija je ljubav prijateljska, roditeljska, brat, sestra. A agape je ljubav savršena. Agape je ljubav gdje između mladića i djevojke Bog stoji. Između mladića i djevojke stoji Bog, koji će ih usavršavati, koji će im pomagati da predbrode teškoće, koji će im pomoći da žive odluke koje su donijeli, kojima će on biti vođa do one punine. To je to, da okuse finalno jelo, da ne čine ništa prije vremena, jer sve ima svoje vrijeme. Zašto su predračni odnosi opasni? Vidite, meni je jako čudno. Danas imamo na svjetskoj sceni s pravom i naravno da to treba to osuditi, to treba razmišljati. Osuđuje se pedofilija. Recimo sada, nek prijavi djevojčica od 17 godina nekoga da je on nju imao za sebe u spolnom činu bez njezinog slobodnog pristanka, pa čak i s pristankom, jer ona je maloljetna, taj je pedofil. Taj je pedofil. A s druge strane, taj isti licemjerni svijet, te iste kuhinje, ništa ne čine da mlade momka i curu kojima je 16-17 godina, ne uče ih da oni ne čine predbračni. Šta je to? Koja je vrsta kad mladica 17 godina ima spolni čin sa djevojčicom od 16 godina? To je sloboda ljubavi, jel? Eto, vidite to. Vidiš ti, to je ta pobrkana izopačenost, to je taj pobrkani kriterij. Ovo je ovamo pedofilija, a ovo ovamo dvoje maloljetnika. To je, kaže, ko voli nek izvoli, nek se mladi vole. I to potiču. Mate već sada, pazite, u prvim razdima srednje škole, već njih doslovce navigavaju da oni imaju spolne čine, da oni probaju. Znate, kad se htjela on uvesti kao neki spolni odgoj, pa idemo mi donositi mrkve i kondome i sad će nam nacija, jel tako, biti pismena. Otkud se ovaj čovjek današnjice toliko uzoholio da kaže da je bez ikakva znanja
na svijetu 7 gotovo i po milijardi ljudi. Kao da ljudi nisu to znali prije. Mi danas hoćemo učiti ono što je znano od početaka čovječanstva. I naravno, sve to ima svoj cilj, da se unište savjesti i karakteri osoba, da ljude uništimo prije nego li uopće počnu sami moći odlučivati. Onda oni ulaze u naš svijet konzumerizma, potrošnje, on sutra nema ni druge odluke. Pazite, kako će čovjek znati ispravno odlučiti ako on ne zna o bitnoj stvari odlučiti? Da sebe čuva. Da kaže, ja sam još nezreo. Jer kad mu skršiš tu prvu crtu obrane, nakon toga ti njemu možeš sve podvaliti i prodati i iskoristiti, izmanipulirati i dirigirati njegovim životom. Zapravo imaš pored sebe samo ljude koji su bezlična masa. Mi smo ipak homo sapiens. Nismo mi samo tijelo ili Marija. Predbračni seks stvara ovisnost. Naravno da nikad vi nećete čuti od čovjeka, čak, pazite, alkoholičar vrlo teško priznaje da je ovisnik. Drogeraš, još teže. Kockar, još teže. Bludnik, najteže. Nema ništa gore nego kad ti postane spolnost, seksualnost, ovisnost. Kad ne možeš bez toga, to je pakao. To je već ono što Dante opisuje u paklu. To je strašna ovisnost. I ti kad jednostavno uđeš u taj svijet, to postaje kao domino efekt. One se redaju ili oni se redaju i tako dalje. Dalje, predbračni odnos onesposobljava mlade za pravu ljubav i vjernost. Jer si već ranjen. Već si ranjen. I sad je već teže se izboriti. Naravno da može. Naravno da se može, ali treba dodatna energija. Treba svijest, treba raditi na sebi da ti uspiješ izbrisati te opake i grešne dionce iz svog života. Da bi mogao početi početka. Ali nemaju svi šanse te. I takvi onda ne znaju čekati. I tada nastaju sumnje kasnije u braku. Znate, kad meni dođu i oni kažu, pa ništa to, mi se volimo i ja sam dopustila njemu, on je dopustio meni i on kaže, ona je meni, ja njemu, veljao, ništa, nema protiv toga, sve u redu. Je li to u redu? Onda, znate zašto, gdje ih dovedeš tek do istine? Mi pamtimo malo više loše događaje nego bi čak i trebali. Dobro brzo zaboravimo. Kad nam neko učini dobro, to brzo zaboravimo. Ali kad nešto netko učini mimo onoga što je dobro, mi to pamtimo cijeloga života. I pitaš ti tu djevojku, odlično djevojku, tvoj momak, uzmi ga sad, je li Božja zapovijed ne sagriješi bludno i katekizam katoličke crkve uči da prije braka živite predbračnu suzdržanost. Je li to tako? Je. Vidiš li ti da je tvoj mladić to prekršio? Je li on to prekršio? Jesi li ti to prekršila? Jesmo. Dobro, rekao. Sad smo s tim završili. Stavi tu sa točku. Sutra ćete vi ući u brak. Oćemo mi se voli. Uđete u brak. Dobro. Vi ćete doći pred oltar. Isto ćete obećati da ćete biti vjerni, da nećete ići drugome, da nećete ići u preljub, da nećete... Je li tako? Je. Ko tebi, rekao, može oprati svijest da tvoj momak sadašnji, koji je prije braka tako olako prekršio Božije i crkvene zapovjedi, neće to učiniti i kad uđete u brak? O, jadna, sad to nisam znala. Šta znati? Kad se sve pretvorilo u tu sladež grijeha. Vidite, mi smo takvi, mi smo pragmatični kad se tiče naše sebičnosti.
Jako je čovjek pragmatičan kad se tiče njegove sebičnosti. On nalazi nemoguće argumente i razloge, najmanju sitnicu on će prigovoriti curi, jel sjećaš se ti ono kad je? E zato su predbračni odnosi isto jedan veliki problem. Jer mi kasnije u sebi nastanimo sumnju, je li mi vjerna kad je ona nakon prije braka lako pristala, ma i sad je ona meni. I ti voziš do Zagreba, samo o tome misliš. Dalje, predbračni seks stvara negativne duševne veze. Negativne duševne veze. O čemu se radi? Znate koliko je mladića i djevojaka, naravno zbog raznih uzroka, opet vam kaže, nezgodna je ovo tema, bolo, ej. Sad ja to kažem, ti odmah gledaš momka koji se nije oženio, aha, sigurno on puno toga radio, pa zato nije. Ma nimoj tako. Bože, teško ti mi je ovdje. Ajde, razumite me malo drugačije. Šta su negativne duševne veze? Puno ima statistički, puno. To znači od nečega 10, 7 recimo. Ili 6. Djevojaka i mladića koji su svu svoju vezu i hodanje gradili na tjelesnosti, ulazili u spolne čine, na negativnoj se razini povezali, vide nakon određenog vremena da nisu jedno za drugo, ali ne mogu bez seksa. I onda oni prekinu. Međutim, opet se nakon određenog vremena, 3 mjeseca prođe, nađu se, ispričavam se, obave rađu, i onda opet iznova u novu agoniju. Od rađe do rađe. I kaže, nije radnik, a? Bože, penziju steći. Slušajte, i to jednostavno se vežeš, negativno se vežeš i ne možeš, to postaje patologija. Ne možeš s njom, ne možeš s njim, ne možeš bez nje, i to je ta negativna duša. I tako, i znaš šta se dogodi na kraju? Zamrze se, ne samo među se, nego zamrze općenito vezu, sve im se zgadi. I gotovo. I to je ta frigidnost. Znanstveno dokazano, 50% djevojaka nakon takvih veza postaje frigidna. Znate li što znači frigidna? Postaje hladna i nezainteresirana za muško i za... I ne može se uzbuditi. Ajde, što reću vam, dovolja. Šta ga vrtiš okolo, tako? Vidiš da narod voli čut. To je užasna, teška situacija. Teška situacija, pa to je, da vi znate te teškoće kad ti dođu, tako meni bude neugodno, znaš. Ja ovako ko naša sestra Lucijana sagnem glavu. Dakle, slušajte, to je teška stvar. I o tome, naravno, oni sad nemaju kad razmišljati. Kad će ova djevojčica razmišljati o tome da će ona doći? Neće se to u njoj dogoditi, nikad se nikome ne događa nama, svima drugima, ja dok ne dođe k tebi. E zato su opasni predbračni odnosi. Dalje, predbračni seks ne usrećuje. Kaže, mi usrećujemo drugog. Ne. Po toj logici bi prostitutke bile najsretnije djevojke žene svijeta. A jako su razočarane. Možda najrazočaranije. Prazne. Prazne. Ja sam govorio dok sam bio student, da sam još s nekim kolegama noćima u Gajevoj, gore koji ste bili u Zagrebu, znate šta tamo ima, išli smo tamo njih obraćati. Koji su to razgovori, koje su to tjeskobe tih žena koje su jednostavno sebe same dovele u tu poziciju. Vidite, Biblija nas uči da kad dvoje ljudi stupa u intimni čin, i postaju, kaže, jedno tijelo, to mora biti duhovno, psihički i tjelesno. Dalje Biblija kaže da se tada događa savez. Kakav savez? U čemu Bog savez uvijek sklapa sa narodom i ljudima? U krvi. Žena ima himen ili djevičnjak. I kod spolnog čina znate šta se događa. I onaj koji to uzme njoj, on je s njom zapravo savez u krvi sklopio.
I to ostavlja posljedice naše živote. Mi ne možemo biti kasnije neodgovorni prema tim osobama. To je savez u krvi. I ako mi to jednostavno kasnije zlorabimo još više, možda izrugujemo tu osobu čak. Čak se hvalimo da smo nekome uzeli nevino, zamisliti, ko da sebi nisi. E tada na sebe dovodiš prokletstvo. Prokletstvo. Dalje, brakovi na probu. Brakovi na probu. Ima li od vas itko, kad ste kupovali novi automobil, da ste vi otišli u autosalon ili već gdje se to prodaje i vi već kažete, e ovo će biti moj automobil. Baš si ga izabrao. Golf dvica. Kako dvica? Sedmica. Fin. Metalik. Super. Baš ti se sviđa. Nema, osvojio te i gotovo. I ti si već odlučio, bit će on moj. Kući ga vozim, sa mnom će biti bar 10 godina. Ali ti dok dođe kući, ti si već uzeo čekić, udaraš ga, razbio farove, izbušio gume. Niko od vas to neće raditi. Rekli, pa ti si lud. Pa to je tvoj auto, Bog te pomoga. Eto ga. To se čini u braku na probu. Buši gume. A kući će je voditi. To je tvoje, čuvaj to. Kakva proba? Na što smo mi sebe sveli? Meni je tu kratak odgovor. Prvo je jasna stvar. Ne može se govoriti u nijekakvom pomodarstvu. Evo, često budem na seminarima vani, po Njemačkoj i Švicarskoj. I evo, kad ja o tome počnem govoriti, odmah i 20 za seminara dođe, oni žive zajedno, ali... Šta ali? Šta vam fali? Pa ali, pa mi ovo ono... Ne može. Jel se vi volite? Jesmo. Pa što se ne vjenčate? Pa evo još ne znam. Vi se ne volite? Pa jesmo. Pa što se ne vjenčate? Jer ako se ti voliš dovoljno, pa idi pred oltar. Tu potvrdi da se voliš. A ne ići u stan, pa ćemo jeli svaku noć potvrđivati Rca Gege, mi se volimo. Bože, prosto. Može prosto, ali tako ti ga. Joj. Ljudi moji, na što čovjek sebe svede? Na kvadrate, na stan. Ne može tu biti probe. Čovjek nije proba. Bog kad stvara čovjeka, stvorio ga je savršena. Stvorio ga je na svoju sliku. Nije probao s nama. Mi ne volimo kad se neko proba s nama. Da se igra s nama. Zato to teški grijeh. Problemi koji su tehničke naravi. Neželjeno začeće. Neželjeno začeće. Mi sreća treći imaju sad suvremena kontracepcijska sredstva, imamo kemijska, imamo mehanička, imamo... Sve mi imamo. Ali da vi znate koliko sam ja beba vidio, gdje su korištena ta sredstva, nije upalilo, jednako dita, savršeno. Mi vjerujemo u to, ej. Ti vjeruješ u trun gume. Crpnit će ovo vamo. Dajte joj vode. Ne, pa slušajte, to je strašno. To je prvo zlo. Vi, drage djevojke, kad vi znale, ja sam vam to govorio i ovdje propovjedima govorim, pogotovo anti-baby pilule. Ja sam govorio i uvijek govorim, oni najveći led, puše, ladno, zima, užas. Bolje ti je gola se skinti na tom ledu, biti 5 sati, smrznut se, nego jednu anti-baby pilu popiti. Jer anti-baby pilula ne razara samo spolne dijelove ili ne znam nija gdje nastaje dijete i maternicu. Razara glavu, mozak, tebe, emociju tvoju. Tako i drugi kontracepcijska sredstva koja su grijeh i zabranjena. I kad dođe neželjena trudnoća, koliko djece ima, to vi koji se s tim bave,
Psihologija, terapeuti, djeca koja su tako začeta, veliki broj od njih, koja su neželjena, osjećaju cijeli život neke komplekse nevoljenosti. Pa zamisli ti, dolaziš na svijet, nije te ni rođena majka željela. Bože moj. Ni rođeni otac te nije želio. Nego si plod grijeha i slučaja. Naravno, dijete, jednako dostojanstvo, vrijedno, crkva ga voli, nemojte to dovoditi u pitanje. Nemojte biti indeks HR koji kaže, e, crkva je protiv djece rođene u umjetnoj plodnji. Ne. Crkva je prva koja priskače prihvati tu djecu, ali kaže da je umjetna plodnja grijeh. Zato što se moralo ubiti drugu djecu, da vam sad ne idem u tu temu. Zato je to problem. Dalje, abortus se mnogi događaju upravo prije braka. Jedan put meni na jednom seminaru neko postavi pitanje, ili je bila tribina, nemojte me, negdje je govori po Hrvatskoj. I sad ono, on meni postavlja pitanje, tada sam ja još bio u posušju. I on meni postavlja neki pitanje i to je bio neki baš ovako, baš neki ovako, znaš. Kaže on meni, ajde to ti dole radiš s tim mladima, predaješ, govoriš i tako dalje, a svake godine se u Posušju ili u Hercegovini rodi barem desetak maloljetne djece od maloljetnih roditelja. Cure vam u školi zatrudne. A znate što sam na to odgovorio? Hvala, rekao Bogu. Jako se uzbiljio. Hvala Bogu. Znate što je rekao razlika? Što naša djevojka, ako i začme u drugom razredu srednje škole, će ga uglavnom roditi. A vaše će ga, rekao ovdje, ubiti. E, onda su svi ušutili. E, zato se rekao zna. Zato se rekao zna za naše. Zato što naša, kad i padne, eto, do kraja, bar ne čini zlo, nego rodi to dijete. I na to sam rekao ponosan. Da rode dijete kad se već jedno zlo dogodilo, da ne čili je strašno zlo pobačaja. A kod vas, rekao, spavaju na redaljci, a ubijaju djecu. Ostao je šutnji, posle rekao, piće. Piće od mene. Nisam bio žedan. I? E to ti je to. Vidite, kad ne možeš, dijete već, kad ti ovo počnu pričat, kad je dijete, medicina je rekla da je čovjek od trenutka začeća. Nema ti ništa, ni svećenik, ni crkva, ni papa. Medicina, znanost. A već dijete sa 18 do 21 dan, znači ni 3 tjedna, kuca srce u njemu. A većina majki do 18-20 dana i ne zna da je trudna čak. Mnogi. Kuca srce u djetecu koji mu je 20 dana. I mi hoćemo to ubiti. A sve zbog posljedice neurednog, spolnog života. Zato kad ti neko kaže to je moja stvar, nije to tvoja stvar. Nijedan spolni čin nije tvoja samo stvar. To je društvena stvar. To je stvar zajednice. To je stvar tvoje obitelji. Jer s njom moraš prihvatiti odgovornost i posljedice tog čina. Da ne pričamo o tome da predbračni odnosi stvaraju grižnju savjesti koja osobito više donose erozija na nježniji spol, ne u smislu nježniji fizički, nego emotivno nježniji. Rekli smo prvo večer, žene su svijet nježnosti, emocije, empatije i strašno njih to razara. Strašno. Zato su tu muškarci odgovorni da shvate da moraju reći ne. A kako reći ne? Evo nekih stvari. Znate, ono, nagovaraju te. Su najbolji pregovarači. Nema vam u diplomaciji ni u ratu boljih pregovarača nego onih koji žele ući u neželjeni spolni čin ili osvaja mladića ili djevojku. Onda kaže ovako, to svatko radi. To je najčešća. Svi to rade. Kaže, ti si jedina s kojom ću to učiniti. I ona vjeruje.
Ti njoj da kažeš da je koza, ona ljuća se. Ona vjeruje, jedino i sa mnom. Dušo moja. Dalje kažu, nećeš zatrudnjeti ako nastavimo. Kaže, iako ti me, i ovo je ucjena, iako ti, kaže, mene odbiješ, ja ću svima pričati da si ti pristala. Danas imate puno toga. Pa se hvale, momce hvale, bio s ovom, bio s onom, okrenu ovo, okrenu ono, ja to kažem, nije niće vapa, okreni u životu. Ali on se hvali i laže u drugima, loš glas donosi, osvećuje se, ucjenjuje. Kaže, ja ću svakako pričati. Kaže, to je način da mi dokažeš da me stvarno voliš. Ovo je đavolska ponuda. Ako me voliš, ti ćeš sa mnom ići u krevet. Kaže, koja je razlika sad ili kasnije, jel? Svejedno je. Dakle, to su ti razlozi koji se nameću kao nekakva rješenja. Ali vidite, savjeti nam moraju biti da se znamo otkloniti od toga. Šta treba uraditi? Mladjario, nemojte izlaziti u društvo gdje nemate bar dobru jednu prijateljicu ili prijatelja koji ćete čuvati. Jedno drugome recite kad pođete, čuvaj me. Čuvaj me. Čuvaj me. Dalje, alkohol. Alkohol. Danas djevojke piju alkohol. To što njima to šteti na njihovu plodnost, to što mi danas imamo te probleme, na stranu sad to sve. Ali ona je gotova. S dva jegera. Gotova. Vi se sjećate, ja sam, mislim, davno vam pričao jednom, ako se sjetite. Ja sam negdje možda prije Božića odšao obići jednog dječaka kojem je sad 10. godinu života ušao. Sjećate se vi da sam ja vam jednom pričao kako je u disku, kad su pošli kući, jedna djevojka zatrudnjela u kontejneru od onih gdje se vriće bacaju smeće, zatrudnjela s momkom. Niti mu zna ime, niti mu zna prezime, niti mu je upamtila auto, jedino se sjećala su na njem bile crvene tene. I do dana današnjega, taj mali dječak od 10 godina, ne zna komu je ćaća. Ima li tko to pravo na ovom svijetu? Ima li tko to pravo? Ne znam je li teže majici njegovoj, vjerojatno jest, nego li njemu, koji je tako nonšalantno samo odšetao. I nikad neće doznati komu je sin. Možda ga viđa po cesti. Nisu to moji prijatelji priče za malu djecu. Ozbiljne se stvari događaju. Nama se u kuća rađaju djeca koja nisu ćaćina. Šta se pravimo mi tu sad da ništa ne znamo? Svašta se događa. Ne želim vas sablažnjavati. Ne pit. Ja znam kad sam ispostio pošao, zadnja moja propovjed. Ja sam to mlade govorio i znaju, ovim puno vas ima od ozgara i gonio i govorio. A zadnje se rekao, ma više me ništa ne zanima. Slušaj cecu, slušaj koga go hoćeš, Boru, Čorbu, Juhu, sve radi. Samo vam zadnje poručujem, nakon 8 godina što sam ovdje, mlađario, nemojte pit, jer iz toga svi druga grijesi dolaze. Oni bocu. To je užas jedan. Evo vi roditelji, kad ti, jesi li ti ikad dočekala svoju curu pundera? Kad si zadnji put ti ko majka dočekala svoga mladića i curu, ajde puni. Pusti ono što policija puši u njima. Kad si ga dočekala na vratin, kad si iznenada otišao, ajmo da vidi gdje je moja cura i momak, idem ja, pa ajde. Uđi u ti disko, pa vidi kako se ponaša tvoj adolescent sa 17 godina, 18 ili 19 ili 16. Vi imate na to pravo, ne samo pravo, nego odgovornost. Da ga očuvaš, čovječe. Znam da će na te dignuti sram, joj, ćaća, došao pri disko, osramotio me. Pazi, ti si nju osramotio, a njoj nije sramota, jel tako, u kontejneru djecu začinjati. E to je taj problem današnjice. Da ljude nije sram griješiti, nego je sram riješiti se grijeha. Ne biti to. Zato treba
uvijek odbijati te ponude. Ne slati dvosmislene poruke bilo kome. Ne primati poklone od osoba koje nam ne znače puno. Ne ići nasamo u ljude i osobe s kojima nemamo povjerenja. Znači moramo se znati očuvati i sačuvati. Ajde, malo ćemo zapjevati. Ramašicama. Duhovni seminar pod nazivom Brak, obitelj, mladi i spolnost pred izazovom vremena. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Ovaj drugi dio ću očito morat malo skratiti, ali neke ćemo samo naglaske reći. Kad čovjek uprlja svoj život i to u nizu, uprlja, ima grešne misli, pornografija, bestidni pogledi, pornografija, grijeh, pornografija. Znate šta on s vremenom počne misliti? To mi je rekao jedan naš dobar psihijatar Jakovljević, Miro, vi ste čuli neki zan, čudo čovjeka, pobožan, dobar čovjek. Kad ta osoba počne misliti da su svi takvi, on gleda svaku žensku, 100% bi ona sa mnom. I on ne može više vjerovati da postoje ljudi koji su drugačiji. Svaku gestu ona ili on čitaju kao grešnu prigodu. To vam je poput one priče, znate, kad je jedna gospođa ustanu ujutro, onaj muž piju kavu i ona gleda kroz svoj prozor, tamo zgrada je, drugi je balkon susjedne zgrade i gospođa stavlja na štrik rublje. I ova žena veli, Bože dragi, vidi kako je prljavo rublje. Pa žuto. Muž ništa, muž čita novine i ono, znate, muž priča se ono to. Čuo, ne čuo. Opet došli drugo jutro, opet ona tako razgrće bijeli u rublje, ono pa veli, pa Bože, pa treba bi joj neko reći da se stavi malo deterđenta. Pa prljavo rublje, ona viša oprala je kao. Ništa, mu šuti dalje. Treće jutro piju kavu, gleda žena, no vidi, čisto im rublje viši, visi. Ko im je kazao da se uzme deterđent? Kaže muž, ženo, ja se jutro malo ranije ustao, pa sam naše prozore očistio.
To je to. Ja sam naše prozore očistio, kroz koje ti gledala prljavi ti prozori, pa ti je sve vani prljavo i žuto. E to je život onih koji uđu u jednu naviku grijeha i prljavosti. Oni sve drugo vide kroz svoju perspektivu, a neće da očiste svoju nutrinu. Preljub. Zove mene jedan naš čovjek iz Njemačke nedavno, kaže, framario li moguće, ali znam da je moguće. Pazite, kad je nedjelja, evanđelje se čita u svim crkvama svijeta isto. Ali, kaže on, u jednoj crkvi, njemački svećenik je preskočio ove dijelove koji govore o preljubu. To su već puni preskač, očunaju, ajde, možemo mi biti Isusovi i tako. Ne možemo. Čuli ste da je rečeno, kaže Isus u Matejevo evanđelju, ne čini preljuba, a ja vam kažem, tko god s požudom pogleda ženu, već je s njom je učinio preljub u srcu. Ako te desno oko sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe. Ta bolje je da ti propadne jedan od udova, nego da ti cijelo tijelo bude bačeno u pakao. E to je to. Preljub je teški prekršaj sakramenta, vjernosti, braka, a života. Preljub je, kao što neki dan spomenuh od onog Papinija, potajni ili tihi razvod, gdje mi kao i dalje živimo svoj sakramenat, a nismo. Gdje mi kao imamo skladni, ljubavni život, a nemamo. Preljub, dok se ne okaje i ne oprosti, kao što je Davidu oprošteno kada dolazi Božji poslanik i oprašta mu se Natan, nema novog početka. Krhki smo. Vidite, poslanca, kaže Pavlova u Korinčanima, imamo blago u glinenim posudama. To je najbolje tako čovjeka shvaćati. Vjerujte, kad želim sliku čovjeka, to je blago u glinenoj posudi. Znate kako se ona lako razbije? Izgleda onako, rekao bih, čvrsta. Držiš je, kucaš. Ali kad padne, sve se iz nje prospe. Čovjek je to blago u glinenoj posudi, blago naše duše, naše čistoće, naših sakramenata, naših vrednota, naših talenata, naših ideja, ali glinena je posuda. Znači, krhki smo, slabi smo, na skliskom stojimo. Zato je Stefan Zweig govorio, ako uspijemo pobijediti svoje strasti, to je više zbog toga što su strasti bile slabe, a ne zato što smo mi jaki. To je milost. Zato je važna suradnja s Bogom. I mnogi uspiju, pazite, možda je nemoguće, ovo sam ja govorio, imate mladića koliko god hoćete sad u novije vrijeme. Pita jednog momka, šta si ti prvo svojoj curi rekao kad ste već ono počeli hodati? Kaže, rekao sam je prvo da imam bolesnog oca koji je invalid na kraču, jer ako bi se ona udala za me da zna ko je u kući, mama je umrla, imam, kaže, bolesnog oca za kojeg se ja brinem, i drugo sam je rekao, prije braka ništa. Svaka ti čast. Koliko hoćete ovakvih ima. Koliko hoćete. Puno ima zbilja dobrih, nevinih, ne veš vjerovat. Puno više nego nam se čini. E to je to važno. Zato moramo imati karakter za to. A čovjek bez karaktera je kao dojilja, bez mlijeka, kao vojnik, ne znam nija, bez puške, ili kad ti pustiš čovjeka na put, a nisi mu dao ni novca, ni goriva. Zato je važno znati da je sakramenat sveti savez. I ljudi su nekad neozbiljni. Ja njemu i kažem, ništa vi meni ne trebate govoriti. Ma ko ćete, mene ne zanima, bola. Vi želite se vjenčati u crkvi. Vi želite sakramentalno živjeti. Vi ste prošli tečaj. Vi ste imali zaruke, tamo vas se pita, svjesno ste sve prihvatili. Objašnjeno vam sve. Dolaziš pred Isusa, e ti Isusu sagovoriš. Mene više nema. Ja se sakrio ko malo pred altara. Isusu govoriš, ja ću biti vjeran, ja ću biti vjerna. Pusti tu sad i roditelje, pusti katoličku crkvu,
pusti svećenika, ti si Bogu obećala i Bogu obećao. To je sveta stvar. Zato treba zato imati svetu odluku, karakter i molitvu. Jedno prekrasno svjedočanstvo ću pročitati da nas ohrabri ova ljepota, ljepota bračnog života i čistoće u odnosima. Mlada žena je ovako napisala svoje svjedočanstvo. U to vrijeme, kad nismo imali ništa, kad sam se najgore osjećala kroz suze, kroz tugu i ljutnju, kroz patnju zbog samoće, jedini podsjetnik na moje bračno obećanje bilo je raspelost našega vjenčanja u našoj spavaćoj sobi. Mnogi će reći da je vrhunac njihove ljubavi bio sam čin sakramenta vjenčanja, a ja sam kroz patnju morala naučiti što je ljubav. Srce mi gori od ljubavi kada navečer legnem pored njega, supruga svoga. On je moj najbolji prijatelj, moj suprug, moj ljubavnik, moj brat. On je otac naše djece i glava naše obitelji. Naša česta bračna darivanja nisu bezvoljni zagrljaj ili nespretna petljanja iz mladosti, već potpuno sjedinjenje tijela i duše u bračnom zagrljaju i činu. Znam mu ponekad reći da ga sada 1000 puta više volim nego na početku našeg braka. A on je najbolji muž kojeg sam mogla zamisliti. Za njega sam njegova kraljica i ljepotica. Ne propušta prilike da mi to pokaže. Ljudi se čude i pokušavaju proniknuti tajnu našega braka. A ja ću vam reći, nema čuda ni instant brzog rješenja. Neka vam Gospodin uvijek bude na prvom mjestu. Poslije njega uvijek vaš supružnik. Usporedite bračnu ljubav s majčinstvom. Imate li ljubljeno dijete, nije dovoljno da budete u prostoru gdje je ono. Nemoguće je da ga ne gledate, ne hranite, ne budite se po noći da ga hranite, bdijete nad njim kao da je bolesno. I da to sve činite, ni to vas ne čini majkom. Majkom vas čini vaša ljubav, vaša spremnost na žrtvu, na oprost. Majkom vas čine vaši zagrljaji i poljupci, vaša nesebična i nemjerljiva ljubav, vaše srce i ruke koje nikada ne odbijaju ljubav. Tako je i s brakom, piše ona. Nemojte ga samo održavati na životu brak. Tražite više i dobit ćete više. I želi vam, kaže ona, svu puninu bračne ljubavi. Prekrasno svjedočanstvo. To je to. Uložiti sebe. Jer onog trenutka kada prestane interes jedno za drugoga, pojavljuju se drugi interesi. Zato su muž i žena pozvani svakodnevno jedno drugome se darivati. Katekizam Katoličke crkve u broju 2351. paragrafu kaže: bludnost je neuredna želja, taj preljub, ili razuzdana naslada spolnog užitka. Zašto je zla? Jer je izdvojena iz svrhovitosti rađanja i sjedinjenja bračnih drugova. Dakle, dobro supružnika i rađanje djece. Kad danas govorimo o preljubu, imamo takozvana i priležništva, gdje ono kao brak tvoj traje, ti si sa svojim mužom, ali si u priležništvu čestom s nekim drugim. Dakle, to ne samo da je jedan preljub, nego je to stanje priležništva gdje zapravo živiš s osobom, a niste sakramentalno vezani, niste vjenčani. Brak je uvijek zajednica u troje. To je tronožac. Žena, muž, Bog. I zato je važno da požuda nikada ne nadvlada nježnost.
Jer te romanse bez nježnosti dovešće do kidanja povjerenja. Postaće ti bračni supružnik stranac. Zato je važno njegovati jedan dogovorno zdravi spolni život u braku. Ranjena je istina da najviše statistički neprijavljenih silovanja ima u braku. Neželjenih odnosa gdje se vrši nasilje većinom muškaraca nad ženama. Neuredan bračni spolni život roditelja, muža i žene dovodi do raslojavanja djece. Vi znate da je bila velika prepiska i prepirka i, ako hoćete, i medijska linč afera kada je svećenik don Damir Stojić iznio činjenicu kako mu je došla jedna djevojka koja je doživjela šok kad je vidjela svog oca s nekim drugim u krevetu i da nakon toga ne može osjećati nikakvu emociju prema muškarcima i da je postala frigidna od tog šoka, od neurednog moralnog života majke ili oca, od tog preljuba. Evo zato se zbilja, dragi supružnici, molite. Jer kad dođe do onoga što je Isus govorio kad je Mojsije, kaže, dopustio zbog okorjelosti srca, to je već kraj. To je već kraj. Kad dođe do okorjelosti srca, zato ulažite sebe u ljepotu zajedništva. Prava ljubav nije osjećaj. To je najgore kad misliš ja osjećam da te volim. To je odluka koja se donosi svaki dan. I kao što i mi svećenici, svaki dan sebi trebaš posvijestiti, ti si fratar, ti si svećenik. Tako i ti, ja sam muž svoje žene, ja sam supruga svoga muža, pred Isusa sam obećala. Evo zato u tom smislu jedno drugo ohrabrujte, ohrabrujte i morate biti prijatelji. Znate, meni je porazno da vi cijeli život živite zajedno, voljeli ste se i prije braka i bilo je stvarno ljubavi i vjenčali ste se i onda vidiš da ti je žena upala u krizu, možda joj se netko sviđa. Prvi ko mora saznat zato je tvoj muž, ti mu moraš reći to. Ne znam šta mi se događa. Idem na posao, tamo neki mi se počeo javljati i u mene se nešto budi. I već si riješila problem. A ne, mi krijemo. E to je već kad ti kriješ. Već si vjernost prekršila. Nema povjerenja. Nema povjerenja, nema iskrenosti, nema dijaloga. Što se događa nakon toga? Ti si već otvorila vrata. I ti moraš prvo reći njoj. Evo, 40 mi je, 5 godina, rekneš, 46, ne znam je li to srednja dob, kriza srednje dobi, nekako kao da mi se netko drugi sviđa. Ja na tečaj njima kažem, vi sad svi mislite, joj, savršeno se mi volimo. Ako vi reko mislite da se neće dogoditi u vašem životu, da vam se netko neće još svidjeti, da vas netko neće htjeti osvojiti ili da vi nekoga ne htjenete osvojiti, vi ste naivni ljudi. To će se događati, ali to nikakav nije problem ako se znate s time nositi. I ako znate to uključivati u svoj razgovor i u svoju molitvu. Poštovani slušatelji, slušajući ovo predavanje koje sam izgovorio na duhovnom seminaru, vjerujem da ste spoznali mnoge stvari. Kako je važno znati čuvati svoje tijelo, čuvati sebe, čuvati druge. Živjeti onako kako Bog i moralni zakon nalažu. Čuvajte svoju mladost, čuvajte svoje bračno zajedništvo i svoju vjernost. Neka vas dragi Bog čuva, želi vam urednik i voditelj ove emisije, fra Mario Knezović. Mir vam i dobro.